Dobroveče. Evo, treću nedelju za redom nastavljamo razgovor o tome da li je evropski plan ili nemačko-francuski predlog za rešenje Kosova zaista rešenje. Večeras je stvar, čini mi se, malo delikatnija, jer večeras prvi put u studiju imamo i nekog ko živi na Kosovu i Metohiji, ko živi u Kosovskoj Mitrovici. I mene zaista nekako uzbuđuje ta ideja da čujemo kako izgleda razgovor između dva intelektualca iz Beograda sa jednom intelektualkom sa severa Kosova. I da li je stvar postaje komplikovanija? Može li se u prisustvu Tatjane Lazarević reći Kosovo je izgubljeno? Može li se reći pakujte se Srbi i dolazite u Beograd? To je najpoštenije što bi mogao da kaže neki zaista pravi Srbin. I može li se opet sa druge strane jednostavno reći ne, plan je apsolutno neprihvatljiv i svaki plan koji i implicitno priznaje Kosovo kao državu ne može biti prihvatljiv ni za jednog Srbina. Večeras u emisiji Utisak Nedelje Milo Lompar, profesor Filološkog fakulteta. Dobroveče, drago mi je što ste ovde večeras prvi put. Tatjana Lazarević, mnogo vam hvala, Tanja, što ste došli večeras. Urednica portala Kosev, Milan St. Protić. Milane, vi ste želeli večeras da budete predstavljeni samo kao Milan St. Protić, bez istoričara, bez ičega. Je li ima neki određeni razlog zašto ste... Ja uvek insistiram na tome da budem predstavljena samo imenom i prezimenom i srednjim slovima, ali često i mimo moje volje se potpisuje ono što sam ranije bio. Kad bi se ja pitao, potpisao bi se sa bivši ovdašnji. Hvala vam. Sad idemo odmah na pauzu da bi se što pre vratili. O čemu govorimo kad govorimo o evropskom predlogu za rešenje Kosova? O čemu govorimo kad se izjašnjavamo da li smo za ili protiv? I šta znači ta primetba koju slušamo godinama unazad, ne govorimo o ljudima, nego govorimo o teritorijama. Naša večerašnja gošća, Tatjana Lazarević, prošle nedelje je odlikovana francuskim ordenom viteza nacionalnog reda za zasluge. U govoru koju je održala tom prilikom, ja ću da pročitam samo nekoliko rečenica. Ona kaže, na raskrsnici Scila između Scile i Haribde, 24 godine od rata, čuči preostala uplašena zajednica kosovskih Srba. Ona ne traži put za sebe, već način kako da ostane na svojoj zemlji. Jedan deo sateran u geta južno od moje reke Ibar, drugi u Čaujera na severu sa jedinim gradom u kojem smo se zadržali. I jedni i drugi se osjećamo obezglavljeno, zloupotrebljeno, ostavljeno, neželjeno i poniženo. I ovo je, Tanja, početak za vas. Od koga ostavljeno, od koga zloupotrebljeno, od koga neželjeno i zašto poniženo se osjećate? Na prvom mestu od Srbije, zapravo od vlasti Srbije, ne samo od 99. godine, nego i svakako pre 99. Mogla bih da kažem i decenijima unazad. I kako koja vlast dolazi, možda nam je pamćenje kratko, pa nam se čini da je svaka vlast gora od one prethodne. Ali svakako, ako nije najsudbonosniji trenutak u posleratnoj istoriji, ovo je svakako najkritičniji mogući moment. Naravno, svoju odgovornost itekako imaju i međunarodni predstavnici i prištinske vlasti, svako iz svog ugla. Međunarodni predstavnici koji postupaju u kontekstu retoričkog uspostavljanja vladavine prava, demokratije i tako dalje. Kosovske vlasti iz svog ugla da grade svoju nezavisnu državu, oslobođenu vekovnog srpskog agresora, državu jednakih prava za sve, državu u kojoj su svi građani slobodni. I naravno, ono što je za srpski narod na Kosovu i u Metohiji najvažnije, u čemu nema nikakvog rascepa, a to je srpski identitet i njihova identifikacija sa Srbijom kao svojom matičnom zemljom. I kada kažete da je ovo najkritičniji moment i kad ga stavimo u kontekst ovog plana, o kome govorimo već nedeljama, i što mi se čini zanimljivo da zapravo najmanje govore oni koji taj plan treba da sprovedu ili da ne sprovedu. Ali šta je sad ovde najkritičnije? Ja principijalno javno ne govorim o tom TZV francusko-nemačkom predlogu ili evropskom, zato što ja ne znam šta je njegova sadržina. I veoma mi je neukusno, najblaže rečeno, da javno govorim o sadržaju koji nisam videla. To što je pušteno balonima, ciljano, rekla bih, sa obe strane, prevashodno više sa jedne druge strane, kao probni balon, može da se kaže da je to deo tog predloga, naravno sa određenim modifikacijama. Kad kažem neukusno, nenormalno je razgovarati javno o nečemu što predstavlja deo tajne diplomatije. Posebno je nenormalno razgovarati o tome dok na terenu traje kriza. Sever Kosova i uopšte predeli južno od Ibra, ali posebno sever Kosova, kriza se zahuktava. Ako to mogu nekako da pojednostavim, da kažem, mogao bi da bude početak završnice. Kriza je toliko vidljiva i evidentna u svakom mogućem smislu, dok se za jednim visokim političkim stolom vrlo tajnovito i u ostalom sve tri strane to potvrđuju. Da je to ta fina, visoka diplomatija, da su se obe strane, Priština i Beograd, obavezale prema svojim, kako kažu, evropskim partnerima, a pre svega Sjedinjenim američkim državama iza njih, radi uspeha pregovora da će ta sadržina biti tajnovita. Ja mogu da razumem taj deo diplomatije, ali ono što ne mogu da razumem i zbog čega kažem da je veoma nepristojno i nenormalno jeste da ovoliku javnosti govorimo o nekom dokumentu o kojem niko od nas ne zna, sa čijim sadržajem su upoznata možda 3 ili 4 čoveka u najmanju ruku što se tiče visoke politike i nemam šta tu da dodam. Eventualno mogu da procenim da nisu pravo, moj osjećaj je takav, niti su pravo oni koji to vide kao konačnu izdaju Kosova kada kritikuju srpsku vlast, niti su u pravu oni koji kažu pa to je samo jedna međufaza ili to je tehnički jedan međusporazum kao ono što se naziva konačna normalizacija odnosa. To i tekako po nas koji živimo na Kosovu, južno od Ibra, u Metohiji nije papir, nego zapravo nešto što na najdirektniji mogući način i ja bih rekla na loš način i dalje gotovo tragičan, utiče na naše živote. Profesor Lompar, evo sad je nas je Tanja sve zajedno stavila u jednu malo nezgodnu situaciju kad nam kaže da je nepristojno i nenormalno da razgovaramo o nečemu što niko ne zna. I kad se vi izjašnjavate o tom papiru, vi imate poverenja da je to ono što je izašlo u medijima ili onoliko koliko nam je rekao predsjednik? Pa rasuđujete na osnovu onoga što se nalazi na raspolaganju. Nama je data jedna verzija koja moguće da nije sasvim takva, ali nije bilo baš nekih velikih osporavanja. Na osnovu te verzije mi možemo da steknemo izvestan uvid u to šta taj plan sobom nosi. Zatim to treba razumevati u saglasnosti sa izjavama međunarodnih činilaca, odnosno diplomata, koji također podstiču jednu vrstu razmišljanja, koji hvale predsjednika Srbije zbog njegove predusretljivosti u tim stvarima, što nisu beznačajni iskazi. S druge strane, imamo također činilace koji pokazuju kuda stvari idu iz prošlosti, Tako da kad sve to stavite u jednu liniju, vi ipak precizno možete da znate šta taj plan nosi. Osim toga, imate opšti međunarodni kontekst vezan za krizu u Ukrajini i on također vrši jedan pritisak na naš položaj. Kad se vi izjasnite da je za vas taj plan koji je vama dostupan neprihvatljiv, šta je ono što je suština? Zašto je to neprihvatljivo? To je neprihvatljivo zato što, ja sam to naglasio u jednoj izjavi Beti koju sam dao čak pre, gotovo odmah, pošto je to bilo objavljeno jer su me oni pitali. To je neprihvatljivo zato što to, a vidimo da to potvrđuju izjavama neki međunarodni činioci, praktično odvaja Kosovo u državnom smislu, naročito je važan taj član koji kaže da se neće menjati, da se neće uticati na prijem u međunarodnim organizacijama. To je jako važno jer posljedice, recimo, prijema u UNESCO mogu biti jako velike. To su jako velike posljedice. Samim tim, drugi momenti također igraju važnu ulogu u tome i to je nešto što je deo jednog nastojanja da se tim planom ostvari Ishingerov plan iz 2007. godine koji je vlada Vojislava Koštunice odbila. Dakle, to je sam Ishinger rekao nedavno. Dakle, to je u suštini taj plan da se jednim puzajućim načinom dovede stvar do neke vrste međunarodne afirmacije. Naročito je važno da se ovih 5 zemalja Evropske unije nekako priklone da pristanu, da prime tu novu tvorevinu u sastav određenih međunarodnih tela, dok kad je reč o Ujedinjenim nacijama to i ne zavisi toliko od nas, jer tamo će rezolucija 1244 moći bude promenjena samo ukoliko Rusija, odnosno Kina, ne stave veto, prevashodno mislim na Rusiju. Dakle, u toj stvari mi se možemo junačiti da to nije međunarodno priznanje, ali ako mi utremo put da u međunarodnim ustanovama postane to tako, onda smo mi praktično prećutno pristali na međunarodno priznanje. Samo će ono biti na drugi način imenovano. I evo sad, u čemu se razlikuje vaš stav od profesora Lompara? U temelju. Razlikuje se u temelju. Ja prvo mislim da nije na meni da kažem da li je neki plan prihvatljiv ili ne. Ja mogu da kažem da li je povoljan ili je nepovoljan. I po mom uverenju i onome što znam, ja tvrdim da je nepovoljan za Srbiju i da su pregovori koji su vođeni pogrešnim putem do jednog takvog nepovoljnog sporazuma i doveli. Ali to je manje bitno. Šta je onda razlika? Ono što je bitno... Profesor Lompar kaže da je nepovoljan. Ono što je bitno. U pogledu toga mislim da je trebalo voditi drugačije pregovore i da je trebalo pronaći način da se Srbija iz ove situacije nezavidne u kojoj se nalazi i srpski narod nekako, ako ikako, moguće izvuče. I to je moja osnovna teza. Na meni je da gledam na Srbiju kao državu i na srpstvo u totalitetu, u sveukupnosti, u celovitosti. Mi smo skloni da na svako pitanje gledamo odvojeno, izolovano. Pa nam jedno pitanje medije, drugo pitanje demokratije, treće pitanje demografije, četvrto pitanje Kosova. Ja se trudim koliko mogu da sagledam srpstvo u celini. I ta ocena do koje ja dolazim je katastrofalna, alarmantna. Ako ništa drugo, ovaj poslednji popis stanovništva pokazuje na kakvoj se nizbrdici kao narod nalazimo. Da ne govorimo o stanju morala, stanju obrazovanja, stanju ekonomije, stanju institucije. I sad, kad vi... Jedna takva, samo da završimo. S druge strane, dakle, takva Srbija nema potencijal, nema mogućnost, nažalost, nema snagu da apsorbuje Kosovo. S druge strane, istorija nas uči, to je ipak moja profesija, u posljednjih 80 godina, iz koraka u korak, Kosovo je dalje od Srbije. U Ustavu 1946. Kosovo je bilo autonomna oblast. U Ustavu 1963. autonomna pokrajina. U Ustavu 1974. je konstitutivni element federacije. Onda je Milošević pokušao to da spreči na silu. Pa nije uspeo. Pa smo onda bombardovani, pa su onda tamo ušli stranci i zaveli svoj red i uspostavili tamošnju vlast. Onda je proglašena nezavisnost Kosova. I danas se nalazimo u situaciji da naš nesrećni narod koji je još tamo ostao, a otuda odlazimo od Čarnojevića do danas, i najpoznatiji roman Crnjanskog se zove Seobe. Odakle su te Seobe? Odakle su krenuli ti Isakovići? I kud su namerili i zbog čega? I jedna od najpoznatijih slika Paje Jovanovića je Seoba Srba. Odakle su ti Srbi krenuli? I gde su se ponovo organizovali, utemeljili, pustili svoje korene, sazidali svoje svetinje, bogomolje, zadužbine, spomenike? To je tužna sudbina ovoga naroda. Ali ja ne bi bio pošten i ne bi bio iskren kad ne bi istinu rekao. Iz toga proizilazi moj stav. Ni iz čega drugoga. Mi smo još neku šansu imali, možda 2001. godine, da se nešto uradi. Ta je šansa propuštena. Nažalost, sad smo u situaciji, pritom ponavljam još jednom, pregovori su bili katastrofalni. Ovo je jedino što smo mogli da očekujemo. A loše je. I kad vi kažete da ukoliko bi članstvo, punopravno članstvo u Evropskoj uniji bilo ponuđeno, da bi za to vredelo i da se prihvati da se ne sprečava ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Da, ja to kažem zato što sam ubeđen da jedina slamka spasa za Srbiju, ako uopšte postoji, i za srpski narod, to je da postane članica punopravna Evropske unije. Nisam ni to siguran da je garancija. Dobro. Ali u onome što nam danas stoji kao mogućnost ili kao izbor, to je jedino što može da nam pomogne da iz ove tragične situacije u kojoj se nalazimo, radi se o opstanku ovoga naroda, ali jeste vi svesni da za 50 godina ovoga naroda neće biti. Da će nas biti milion, milion i po. I da će se baviti etnolozi po belom svetu nam. Ili ćemo i dalje da guramo glavu u pesak i da se pravimo kao da toga nema. Da danas u Srbiji nema više od 5 miliona Srba. Ok. Evo sad, Tanja, ovo je pitanje za vas. Ukoliko bi to, ovaj plan iz onoga što smo videli, on ne nudi tu mogućnost. Nigde u planu se ne kaže punopravno članstvo u Evropskoj uniji ukoliko prihvatite da ne sprečavate ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Ali kad bi takav plan postojao, da li bi to za vas bilo nešto o čemu biste bili spremni da razgovarate? Ali istovremeno, moj je stav istovremeno onog trenutka kad Srbija postaje punopravna članica Evropske unije, diže se rampa onu koju može Srbija da digne. Što će ovi zapadnjaci rade s Rusima i s Kinezima, to je njihova stvar. Čega rampa? Na članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Kada sam rekao da mi je najpresudno da se izjašnjamo o planu, to ne znači da uopšte Srbi sa Kosova nemaju jasnu sliku šta plan predstavlja. Sve što je sa zapada dolazilo od 1999. godine, u percepciji Srba sa Kosova je isključivo isterivanje Srbije sa Kosova. Od juna 1999. godine do danas sve što se u planu nalazilo jeste isterivanje Srbije. To ne znači da ne postoji na terenu drugačija realnost i da umeđu vremenu i međunarodne snage koje su ostale su danas mnogim Srbima, posebno južno od Ibra, neću da kažem poslednja slamka spasa, ali maltene strana od koje mi tražimo zaštitu. Bilo da su to vojnici KFOR-a ili da su to međunarodne adrese. Srbi na Kosovu u suštini nemaju drugog saveznika osim te iste tih istih međunarodnih predstavnika. Ali šta god je sa zapada dolazilo u rešavanju kosovskog problema jeste zapravo ono što svaki Srbin razume da je to novo udaljavanje Srbije. To istovremeno ne abolira ono što su srpske vlasti radili i način na koji su se odnosile prema Kosovu. Naprotiv, ako mene lično pitate, možda ja jesam u manjini. Meni je uvek veći znak pitanja i veći znak usklika bio iza svega onoga što je iz Beograda bilo sa strane vlasti ili opozicione strane ili na kraju intelektualne elite ili uopšte srpskog društva dolazilo prema Kosovu. Dakle, iako je taj mali korak pogrešan, što se mene lično tiče, on je bio mnogo veći od onoga što je dolazilo sa zapada. Jer je meni je jasna međunarodna politika, za toliko razumem proces. Ali ako već Srbija, kako kaže gospodin Protić, ne može da apsorbuje Kosovo, dozvolite da sa terena mi drugačije razumemo deo, barem nas. Sve što je iz Beograda dolazilo nije apsorbovao Kosovo, nego naprotiv, dosta toga je produbljivalo krizu i zapravo služilo kao oružje i međunarodnoj toj prozapadnoj, prokosovskoj, pronezavisnoj politici samim Albancima sa Kosova da zapravo imaju razloga i da kažu da evo vidite ovo što Srbija radi je pogrešno, evo protiv ovoga smo se borili. Što se mene lično tiče, meni je tu uloga Srbije mnogo važnija jer ja imam taj srpski identitet, smatram sebe građankom Srbije. Također, kada me pitate ovo za da li je rešenje da Srbija odmah uđe u Evropsku uniju, ja iskreno ne mogu da zamislim da Srbija uđe u Evropsku uniju. Ništa me ne uverava da može da se ispregovara rješenje tako da tog trenutka kada Srbija zvanično digne ruke od Kosova, de jure, dakle de jure, šta god to značilo, ne nužno potpis, ali to je, da kažem, proces koji definitivno izdvaja ekstra koje je Kosovo iz Srbije, ne mogu da zamislim trenutak da će Srbija da dobije kompenzaciju i da uđe u Evropsku uniju. I mislim da se sama Srbiju, tu potpisujem sve što je gospodin Protić kazao, slika Srbije u kojoj se ona nalazi i ne vidim čak ni, ne mogu da zamislim Srbija ovakva kakva jeste i kada uđe u Evropsku uniju šta to u tom trenutku menja. Osim ovo, ako kažete, istog trenutka da dobije kao kontra meru da ne može Kosovo da uđe u Ujedinjene nacije, ste tako rekli, ili u UNESCO, gde se slažem da je mnogo ozbiljnija priča i to mislim da je neka međufaza za ulazak Kosova u, ako ništa drugo, u nekoliko bitnih međunarodnih organizacija, uključujući i UNESCO. Kad predsjednik Srbije nekoliko puta u tom čuvenom skupštinskom zasedanju ponovi ne, ja nikada neću priznati nezavisno Kosovo i protiv smo ulaska u Kosovo Ujedinjene nacije, da li vi verujete da on govori istinu? Ja lično ne verujem kada predsjednik bilo šta kaže. Dakle, ne verujem njegovim rečima. Brojni su primjeri, ne znam kad je bio primjera da je zapravo se desilo tako kako je kazao, ali s druge strane, moram da budem jako objektivna, vrlo pažljivo slušam ono što kaže i mislim da u svim svojim govorima najavljuje buduće korake. Isto tako, također mislim da je u situaciji u kojoj je trenutno, nije mi teško da zamislim da može tehnički da izdejstvuje narednih nekoliko godina u kojima on svakako ne potpisuje. Sjetite se čuvene rečenice kada vrlo javno kaže kako ga savjetuje otac da ništa ne potpisuje. Mislim da je to jedna od najozbiljnijih rečenica koju je on izgovorio za ovih 10 godina. I također nije mi teško da zamislim da neće da potpiše on, ali to nije nešto što unosi mir, naprotiv. Šta vi kažete ukoliko je to jednačina? Dakle, punopravno članstvo u Evropskoj uniji, a za uzvrat vi dozvolite da Kosovo ode tamo. Je li to nešto što bi bio interes Srbije i jednako građana Srbije i građana na Kosovo i Metohiji? Moj odgovor je negativan. Smatram da demografski argumenti, evo da produžim jednu polemičku tradiciju koju Milan St. Protić i ja imamo. Dakle, demografski argumenti moraju da se posmatraju kao deo širog kretanja. Vi imate gubitak stanovništva u Hrvatskoj, koja je zemlja Evropske unije. Imate u Bugarskoj, imate u Rumuniji. To su izuzetno velike brojke. Prema tome, to Nemačka sada donosi dalje olakšice da bi mogla radno, sposobno i najčešće mlađe stanovništvo da učini građanima Nemačke i bitnim elementima njene privrede. Prema tome, demografski argument sam po sebi podleže izvesnim primjedbama. S druge strane, treba znati da stanje u Srbiji nije nastalo samo u običajenim slabostima srpskog društva i u svim njegovim slojevima, od stanovništva radnog preko stanovništva vezanog za neko nasleđe penzionera ili nekog stanovništva koje je vaspitano u neugodnim uslovima, nego dubokim mešanjem činilaca Evropske unije. Oni od 2000. godine sprovode čitav niz reformi koje u suštini nemaju za cilj da se ovde bilo šta poboljša, nego da se njihovim interesima izađe u susret, a naše društvo nema snage da se odupre, iako bi to moglo da bude. Zašto? Zato što činioci građanske orijentacije uvek gledaju kao svoj orijentir strane činioce, a činioci nacionalne orijentacije uvek na umu imaju vlast. Ta dva opredeljenja po prirodi stvari čine da spoljni uticaj bude jači nego što bi on morao da bude. Ako je neko ovde zainteresovan da ne postoji pravna država, onda su to strani činioci. Oni tako mogu da kupe direktnom pogodbom nešto što bi u dejstvu pravnih normi ili procedura možda bilo neizvodivo. Prema tome, verovati u njihove dobre namere bilo bi, po mom mišljenju, posle celokupnog ovog iskustva veoma neopravdano. Ali ukoliko ne verujete u njihove dobre namere, a ne verujete ni u dobre namere srpske vlasti, i ukoliko verujete da zapravo Aleksandar Vučić i srpska vlast pregovaraju u ime sopstvenih interesa, a ne u ime interesa Srbije, šta je onda rešenje? Kome se onda mi obraćamo? Smatram da u ovom trenutku jedino što bi moglo da zaustavi ovo naizgled ubrzano kretanje ka nekom nepovoljnom ishodu jeste zadržavanje unutar stanja zamrznutog sukoba, dakle neka vrsta produžavanja postojećeg stanja. Pritom je odgovornost ove vlasti strahovita, jer je faktičko stanje izmenjeno Briselskim sporazumom. To koleginica zna mnogo bolje od mene. Granica je fizički bila na Ibru. Jarinje i Brnjak nisu imali nikakvu albansku ni carinsku, a kamoli danas kad je tu već i Rosu na granici, dakle vojnu podelu. Znači, mi smo Briselskim sporazumom upropastili bolje faktičko stanje. To je vrlo važno da se kaže. Zato i ne verujem da se pregovara na način koji podrazumeva istinite državne interese. Ja bih vratio temu na ono što je nekad bilo pominjano, a to su standardi pre bilo kakvog razgovora o statusu. Prema tome, molim vas, ne možete vi, ako imate svaki dan, a mi to danima čitamo, da je neko ubijen, da je neko prebijen, da je neko izboden, kako vi očekujete da će sutra, kad bi se priznalo to nezavisno Kosovo, nešto drugo biti tamo na terenu? Ako oni međunarodni činioci koji danas imaju faktičku vlast i mogućnost da pritisnu vladu u Prištini, ako oni ne žele da spreče elemente fizičkog nasilja, pa ko garantuje tim ljudima bilo kakvu zaštitu u toj novoj državi? Ja bi tu temu vratio, da izvijem se sekund samo, ja bi tu temu vratio na to. Ne može biti razgovora o nekoj državnoj, o bilo kakvom obliku. Dakle, razgovora nije dok se ne zadovolje elementarni evropski standardi koje su u ovih 20 godina obezvredili politika Sjedinjenih država, odnosno Evropske unije. Dakle, niko nije više obezvredio u svesti građana Srbije to od ovog ponašanja koje gledamo i ovih dana. I Tanju, sad kad slušate ovo, vi vi živite tamo, vi ste svedok toga da se svaki dan puca, da je svaki dan neko pretučen i onda se nudi kao rešenje hajmo da zamrznuti konflikt i da vratimo priču na standarde. Jel vama to zvuči kao dobra ideja? Ja lično od početka rukovodim se principom da moraju da postoje određeni standardi pre nego da se nešto reši. Međutim, pitanje je također šta je realno. Znate, meni veoma smeta što naš problem, evo uzet ću situaciju od posle 1999. godine, zapravo naš problem rešava srpska vlast kao partner međunarodnoj zajednici i prištinskim vlastima, kako god oni govorili, priznavali ili ne priznavali. I što ta srpska vlast, da bi mogla zaista da insistira do kraja, do koske, najstrastvenije moguće, najprincipijalnije demokratskije, ne odustajući nikad od principa standardi pre statusa, nije vodila kad kažem elitističku politiku, nije vodila politiku elitizma, negovanja najboljeg čoveka na toj teritoriji, slanja najboljeg čoveka koji razgovara sa njima. Nas je tako malo, i na severu, i na jugu, nažalost, sve nas je manje. Nama ne treba, ne znam, 800 miliona evra, koliko je to zvanično, ako sam dobar podatak. Nama ne trebaju emisije insajdera o patriotskoj pljački. Dakle, da je ta srpska vlast zaista na toj, neka bude frontalnoj liniji, slala najbolje što ima znanjem, stvarala najbolje moguće obrazovane generacije, pravila najlepše moguće zgrade, uređivala na najlepši mogući način i sela i gradove, ja bih onda, ne 100%, ja bih onda stala svim svojim bićem iza zahteva standardi pre statusa. Nažalost, na sve ono što je loše dolazilo iz Prištine, što nije sporno i danas, također i od strane međunarodnih predstavnika, mi smo učinili da sve što su legitimni i legalni interesi i Srbije, posebno Srba na Kosovu, kao amalgam se zalepi nešto što se najjednostavnije iz Prištine tumači kao kriminalizovano društvo. Nijednog trenutka mi nije, naročito posebno ovih posljednjih 10 godina, nijednog trenutka nisam uspjela lično da prepoznam bilo šta što je od strane srpske vlasti dolazilo kao borba za Kosovo, već je zapravo bila samo, rekla bih, ako je to javna arena, neka politička, život od Kosova, ali ono što je najopasnije, što se ta crna sfera, to podzemlje, kao amalgam slepilo sa onim što su legalni i pre svega legitimni interesi nas Srba i Srbije. To je za mene najopasnije, ako govorimo o srpskoj politici. Jako mi je teško da zamislim da sada iz Beograda neko viče, urla standardi pre statusa. Zapravo nisam imala prilike to ni da vidim. Uglavnom se politika o Kosovu vodi na Pinku i celom tom klasteru onoga što vidimo udarnom pesnicom ovog režima. I kada govorimo o incidentima, evo samo jedan mali primer. Zašto bi jedan sumnjivo napisan znak UČK sa slovom koje Albanci ne koriste bila glavna tema celodnevnih vesti na Pinku, a zapravo pola godine prođe od presedana koji je načinjen na severu Kosova za ove 24 godine, izgradnju baza, najmanje 4 ili 5, dovođenja specijalnih jedinica, ulaska specijalnih jedinica u gradove, u samu Kosovsku Mitrovicu, a za to vreme glavna vest na državnim, na ratu o Kosovu na državnim medijima jesu tamo neki balvani, neko bure, neke žene i neki muškarci koji se greju sa nekim opskurnim transparentima i to je naša bitka za Kosovo, a mi u gradu prolazimo pored zaista dugih cevi i o tome niko ne piše. Ili o bazama koje se 6 meseci grade, ali se zapravo svaka 3 dana izveštava da li je to slovo, ne znam, UČK grafit, da li je to kamera uprta u lice dečaka koje ostaje da žive u toj nekoj maloj enklavi, da li je to Mogila, da li je to selo u Štrpcu. I kad pričam o takvim incidentima, hoću da kažem da se pravi incidenti događaju svakoga dana, ali se na potpuno drugačiji način šalje slika u Beogradu o samim incidentima i životu Srba koji imaju i južno, a sada i severno. Milane, pre 9 dana ste iz studija N1 ste izgovorili svako pošten na pitanje šta bi moglo sad da se poruči Srbima koji žive tamo. Vi ste rekli jedino što je pošteno je reći pakujte se Srbiji i dođite u Srbiju. Nisam rekao pakujte se, rekao sam dođite u Srbiju. Rekli ste pakujte se, ali nema veze. Ali, da, jer ovo sve o čemu večeras govorimo i govorimo već mesecima i godinama, ništa se ne menja. I tamo neki nevini i nedužni Srbi stradaju i mi to koristimo kao argument za odbranu teritorije i za princip u koji smo se ukopali. Vrlo dobro znamo da to neće promeniti ništa. I da, naprotiv, da svako to nasilje, svako to zlo, svaka ta nesreća koja zadesi Srbe na Kosovu samo će da pojača naš argument. I meni je to već postalo toliko licemerno i toliko bezdušno prema sopstvenom narodu u kome navodno brinemo. Pa to da mi tamo držimo neku nedužnu malu dečicu u bodljikavoj žici koja uče neku ko zna kakvu školu i za koju znamo da nemaju nikakvu budućnost. A pogotovo nemaju budućnost kakvu želimo svoje deci. I da samo zato što smo zapeli za teritoriju držimo ih tamo. I govorimo o vekovnim ognjištima. A lažem. Lažem. Jer nas sve to zajedno ne interesuje. Obučemo se u skupa odela, rekao sam to. Sednemo u skupe limuzine, odemo tamo na nekoliko sati, podelimo im neke poklončiće i keks i čokolade, koje smo naravno mi ovde od nekog uzeli ili dobili, jer naša deca to imaju izobilju i mislimo da smo nešto uradili. To je za mene najveći stepen nacionalnog, kako bih rekao, nacionalne hipokrizije. I znamo da im bolje neće biti. Nikad. Kako god da se završi priča o Kosovu, nikad im bolje neće biti. A pitanje članstva u Ujedinjenim nacijama je kapric. Da li je Kosovo član Ujedinjenih nacija ili ne? Će to nešto da se reflektuje na život Srba na Kosovu? Neće. To je kapric Beograda da im ne da. Kapric Albanaca da uđu. Jer i oni da se tamo metnude i sve ostale države na svetu, jer bez toga ko da ne postoji. Kapric Zapada, da istera ono što je započeo. Ali o sudbini tog našeg naroda što je tamo ostao, onog poštenog naroda, onog skromnog naroda, koga nikad ni ne čujemo i ne vidimo, niko njima jednu emisiju nije napravio. Nismo čuli šta ta dečica u bodljikavoj žici ispod Ibra, šta ta deca, o čemu oni razmišljaju, koji su njihovi snovi, šta bi oni želeli od svog života, o čemu oni sanjaju. Sanjaju da dođu u Beograd. Koliko su im daleko Pariz, London, Rim, Atina, što našoj deci na dohvat ruke. I normalno nam je to. Kao što nam je normalno za njih da budu u bodljikavoj žici. Jer, Bože moj, oni brane srpstvo. Oni su na braniku. A u stvari zanima nas samo teritorija. Ne zanimaju nas ni bogomolje, ni sveta mesta. Jer smo ista ta sveta mesta i sve te bogomolje u Makedoniji predali Makedoncima. I UNESCO se vode kao makedonski spomenici, a ne srpski. A mi smo ih zaboravili, izbrisali. Ajmo da stanemo ovde. I šta ćemo sad? Samo još ovo da kažem. Najpoznatiji portret, najpoznatija freska cara Dušana, koju svi znamo i svi smo je videli 1000 puta, je iz kog manastira? Lesnovo. A gde je Lesnovo? A gde je prilep Kraljevića Marka? Pitam ja vas. Toga smo se odrekli. Je li to manje sveta srpska zemlja? Je li to manje srpska teritorija nego što je Kosovo? Nije, nego je ista. Ova teritorija današnje Republike Srbije, to je Titova teritorija, Titove granice narodne, pa onda socijalističke Republike Srbije koju smo mi nasledili. A sa njom i status pokrajine, koji je također titoizam doneo. Ali ono što je titoizam od Srbije definitivno odsekao i tamo proglasio neku novu naciju makedonsku i neku novu crkvu makedonsku. To smo prihvatili. Ajmo da znam tu vašu tezu, to smo već slušali. Ali treba da se ponovi mnogo puta, jer osim mene o njoj niko ne govori. Kad slušate ovu argumentaciju, dakle, pričamo o teritorijama, ne pričamo o ljudima i da li vi stvarno mislite da ta deca treba da žive iza žice i je li to licemerje? Da li se osjećate neudobno, neprijatno, prozvano? Ne. Zato što ja razlikujem ono što bi bila individualna sudbina koju mi možemo sada stavimo u fokus i da kažemo ti ljudi tamo treba da imaju drugčiji život i zbog toga mi treba da ih pozovemo da dođu u Srbiju. Niko ih ne sprečava da dođu. Dakle, oni mogu da dođu kao što su došli i oni iz Krajine. Srbija je vekovima služila zato da Srbi van Srbije imaju gde da dođu i to je jedna od njenih najlepših osobina. U onome što je ovde, međutim, bitno, glavno pitanje je da se uputi na drugu adresu. Kakve principe demokratije zastupaju Sjedinjene američke države i Evropska unija kada dozvoljavaju svom apsolutnom štićeniku vlasti kosovskih Albanaca ovakvu vrstu ponašanja prema stradanjima jednog naroda. Dakle, iz istog tog stanja mi možemo da idemo, da razmišljamo u dva pravca. Pravcu koji je Milan Protić predložio, to je da kažemo u redu, to je sila, mi se moramo povući, suze te dece ne vrede ni jednog komada te zemlje, to je jedan način mišljenja. Ja smatram da taj način mišljenja nije ispravan, ali smatram da je ispravno da se zastupa. Dakle, imate pravo, to je jedno mišljenje koje ne zaslužuje da bude odbačeno sa stanovišta njegovog prava da bude izgovoreno, kao što i moje mišljenje može da bude izgovoreno, isto tako odbačeno. Dakle, moramo tu vrstu stvari naučiti, ali s druge strane mi možemo da kažemo da ne ponašanje Sjedinjenih Američkih Država prevashodno i Evropske unije obezvređuje svaku mogućnost razgovora na bilo koju temu, jer je ono prosto rečeno kompromitovano, obezvređeno njihovim sopstvenim ponašanjem na terenu. To je ključno. Znači, ko ima vlast? Ko je sprovodi? Sprovodi je međunarodna takozvana zajednica, a u stvari sprovodi je politika Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije i, naravno, naša politika se ugiba zato što je vođena ovim što sam rekao, dakle, ovim osjećanjem da treba vlast po svaku cenu zadržati. A kad čujete taj argument da biste govorili o tome da je plan neprihvatljiv i sve ovo što govorite, morali biste prethodno da pokažete spremnost i da kažete evo, ja ću da odem da živim tamo, i živeću ja narednih 6 meseci ili godinu dana tamo, pa ću onda odande da kažem da li sam protiv plana ili ne. Dakle, ta argumentacija... To je slaba argumentacija jer ja ne planiram da idem da živim u Vranju, ali se ne bi složio sa tim da Vranje ne bude u Srbiji. Tako da, prosto rečeno, taj argument nema nikakvu težinu. Mora se shvatiti da postoji ono što je pravo jednog naroda, da postoji ono što je država jednog naroda i da taj narod, slažem se s ovim, savršeno tačno rečeno da su to granice Titovog rešenja za Srbiju, ali dodajem rešenja koje je Zapad i Sjedinjene Države učinile validnim rešenjem. To je ključno da se zna. Dakle, titoizam nije nešto što je nastalo bez podrške Sjedinjenih Američkih Država. Izvinite, moram da mu... Nije sasvim faktografski nije tačno. Jer sam svojevremeno vodio polemiku sa Badenterom, kog sam znao od ranije, i čije je mišljenje ustanovilo principe na kojima će se deliti Jugoslavija. I u toj polemici sam ja insistirao na tome da je mogao da se uzme neki drugi kriterijum za razgraničenje, a on mi je odgovorio da, ali zaboravljate da je ovo arbitražna komisija koja se bavi samo onim pitanjem koje je među zainteresovanim stranama sporno. A sve su se zainteresovane strane sporazumele, uključujući i Miloševića, da je avnoj princip na kome će se raspadati Jugoslavija. Dakle, Srbija svoje pitanje na početku raspada Jugoslavije nije postavila autentično, nego se držala titoističkog subjektiviteta i titoističkih granica. To mogu da prihvatim. Dakle, nemam ništa protiv toga da je ta politika bila određena lošom procenom, ali to nije razlog da mi danas, sad i ovde odustanemo od nečega što je čak i u okvirima takve nepravedne raspodele ostalo deo Srbije. Zašto bismo mi danas, kad to što nam je priznato s polja gledano i što je samo jednom zločinačkom NATO agresijom fizički uzeto od nas, zašto bismo mi to sada priznali? Zato što nemamo snage. E, tu se sad mi razilazimo. Ja smatram da mi, vi i ja, dakle mi smo negde i po godinama blizu, nemamo pravo da to osjećanje nemanja snage dajemo onima koji žive posle nas. Ja smatram... Kojih je sve manje. To koliko će ljudi biti, to nije sigurno. U 18. veku je Srbija 3 puta bila ispražnjena, zato što su bili austrijsko-turski ratovi. Prema tome, mi nemamo kuglu da vidimo budućnost. To mi ne znamo. Ono što znamo, to je da naš narod ima pravo na pravdu, ima pravo na ravnopravnost. Pogledajte kako se u pojedinim situacijama i van Kosova i Metohije to pokazuje. I istovremeno sa tim pravom je dužan da ponudi i da poštuje ravnopravnost drugih. Dakle, ja nisam tu isključiv da kažem da mi imamo, ali u ovom slučaju se govori o nama. Prema tome, suština je u tome da mi imamo pravo da svojoj deci prenesemo osjećanje borbe za slobodu koja je uvek u našem narodu bila jedna od rukovodnih. A imamo li pravo na stradanje, profesore Lompar? Pa toliko smo stradali da mi se čini da smo ispunili kvotu stradanja, bar u 20. veku. Neki Srbi su tu da bi stradali za princip koji mi branimo, a neki su Srbi tu da od toga imaju vajde. Ja se s vama slažem, ali onda znači da treba ovima ukinuti da imaju vajdu, a ne ovima da imaju... A onda svi da trpimo, jednako. I da mi živimo kao ni u bodljikavoj žici. To nije moguće, prosto nije realno, to nije moguće, ali je moguće da se drugčije postavi ukupna stvarnost naše sadašnjice i da se na neki način to drugčije postavi. Vidite, to se vi i ja nikad nećemo složiti. Ali hajte da uključimo Tanju. Ne, ja uživam. Moram da kažem, evo, da iskoristim priliku, kad ste me predstavili, ja nijednog trenutka ne pretendujem da budem u rangu, rekli ste, intelektualka. Moram da kažem da sa obe strane, to je sedim u društvu, što se mene lično tiče, aristokrata srpske inteligencije, ono što je ostalo. Naravno, njih izdvajam iz toga. I volila bih da je ovakva aristokratija prisutna i u nekoj drugačijoj javnoj sferi, ne samo u naučnoj misli. A da li se vi osjećate kao da stradate kao taoc u ime neke ideje, kako se kaže, salonske, iz fotelje i tako dalje? Ja lično ne, ali to je deo mog karaktera. Meni je sloboda deo moje ličnosti, što ne znači da manje patim zbog, rekla sam, kritičnog trenutka u kojem se nalazi moj narod i svo postradanje kroz koje prolazi, ono što me boli, postradanje kroz koje prolazi na samom terenu, još više me, čini mi se, boli sve ono što stiže iz Beograda i iz Srbije, a što nama ne pomaže i ne da nam odmaže, nego direktno nas slabi. I o tome bismo mogli emisije i emisije da pravimo. Ali na što tačno mislite? Dakle, da li vas, kad kažete ono što dolazi iz Beograda dolaze razne stvari, iz Beograda dolazi i ova Kosovo je izgubljeno, suočite se sa realnošću i ajde da idemo dalje. Idemo u Evropu, zadržite to. Ili vas to povređuje kad to dođe iz Beograda? Pa zavisi od koga dolazi. Pa evo, dolazi, na primjer, od Milana St. Protića. Dobro, ovo što ja sam već jednom čula, zapravo u par navrata sam čula ono što je gospodin Protić govorio. Ja lično sam razumela da je on zapravo celoj toj, ne volim tu reč, ali da kažem, srbijanskoj, salonskoj, intelektualnoj, političkoj javnosti hteo da objasni u kakvom stanju se nalazi Kosovo, i ne samo onom delu javnosti koji to ne zna, nego i onom delu javnosti, pre svega vlasti, koji je, boga mi, u dobrom delu zaslužan za takvu situaciju. Dakle, ja to nisam razumela na drugačiji način, ali moram da kažem da verujem da znatan deo Srba sa Kosova je našao vrlo lak poligon za jake kritike na ovo što on kaže. Nešto je ciljano vođeno od strane vlasti, kroz propagandu. U suštini mi smo vrlo, svi u Srbiji, ja bih tako rekla, poprilično medijski nepismeni ljudi. Žao mi što to moram da kažem. Nemamo vremena da, ako ne čitamo već nešto drugo, ali nemamo vremena da pratimo medijski sadržaj onako kako ga treba pratiti. Šta je to, kakav je kontekst, šta ko kaže. Zapravo ne umem da slušamo. I verujem da ovakve reči su idealne za onaj neiskreni deo i politike, pre svega sad u ovom slučaju mislim na vlasti, da pokaže to TZV lice druge Srbije. Moj lični problem sa Beogradom, kad kažem Beogradom, figurativno rečeno, mislim na javnost, moj lični problem je što smo mi neumereni u svemu. Dakle, mi idemo iz jednog ekstrema u drugi ekstrem. Niti se identifikujem kao Srpkinja sa Kosova, sa dobrom željom i mišlju i u dobroj veri sa desničarskom stranom, TZV desnom Srbijom, nacionalno orijentisano, kako to vole za sebe da kaže, pravim srpskim patriotama. Smatram da su oteli patriotizam, iako smatram da tu ima časnih ljudi, da ima dobrih ideja, ali znam koliko često su na uštrb našeg života išli i koliko ne razumeju situaciju. Na što mislite konkretno? Pa nisam dobra Srpkinja ako napišem vest, a ona nije na ćirilici. A ne razumeju da je meni, recimo, evo uzimam jedan mali lični primjer, da je meni veoma stalo da moje vesti čita region. Deo moje ciljne grupe nije samo desna Srbija, nego i tekako i komšije Albanci, i Hrvati, i ljudi u Bosni i Hercegovini. I ako će taj jezik da im olakša da čitaju moj sadržaj, nemam nikakav problem, niti se osjećam manje Srpkinjom, zato što nisam u vestima tekst napisala na ćirilici, koju inače lično veoma volim i isključivo koristim ćirilicu. Vidim je kao svoje pismo. Dakle, nemam tu vrstu krize identiteta. Dakle, dajem jedan mali primjer, mogla bih do sutra da vam ređam kakve su poruke od ikonografije, taj neki najjeftiniji mogući patriotizam ili ovaj drugi ekstrem, nešto što također ne volim, što se podvodi pod neoliberalnu drugosrbijansku javnost, nešto što se vidi kao autošovinistima. To su sve neke ružne reči koje koristim, ali reči koje se čuju u javnom diskursu. Smetaju mi te dve ekstremne Srbije i ne vidim tu normalnu Srbiju u sredini, zdravu, normalnu Srbiju. Ne kažem da je nema, ali nekako to do nas vrlo, vrlo retko dopire i mislim da je taj put napred. Ono što bi nas osnažilo jeste kada bi iz Srbije stizali ti zdravi tonovi koji nisu na dva ta udaljena pola. I kad bi taj zdrav ton mogli da stavimo u neku rečenicu, kako bi ona glasila? Iz Beograda prema nama. To što kažete da nema... Nećemo vas nikada ostaviti. Znamo da ste naši. Da bismo ulagali u teritoriju, važno je da ulažemo u ljude. Iz Srbije ćemo prema vama i prema međunarodnoj zajednici i prema Albancima poslati ono najbolje što imamo. Padajte, braćo, plinite u krvi, pustite mene da bežim prvi. To je parafraza jednog stiha Đure Jakšića. Ali ajmo da uđemo sad na još jednu stvar koja se evo ovih dana i od juče još aktuelnija, dakle izjava ambasadora Rusije. I ona ima različita tumačenja. Dakle, da li je ambasador Rusije zapretio Srbiji da će Rusija, ukoliko Srbija uvede sankcije Rusiji, glasati za Kosovo Ujedinjenim nacijama u Savetu bezbednosti, ili je naprotiv samo rekao sačekajte polako? I da budem precizna, dakle, da li verujete da bi bilo u interesu Srbije i Srba na Kosovu da se uvedu sankcije Rusiji? Ja mislim da je to, kao i mnoga pitanja ovde, i to pitanje je do te mere pretvoreno u prizemnu, kafansku diskusiju da izbegavam da u tome učestvujem. Odnos prema ratu u Ukrajini, pa onda i eventualnim sankcijama prema Rusiji, treba da proiziđe iz ukupne spoljne politike koju ova zemlja vodi. Ako ova zemlja smatra da je opravdana akcija Rusije prema Ukrajini, onda ne treba da vodi sankcije. Ako misli da je ta akcija neopravdana, onda treba da uvede sankcije. Ja ne umem drugčije o tome da razmišljam. Ako mene lično pitate, da je moje mišljenje potpuno nebitno, ja mislim da je ta akcija Rusije u Ukrajini nedozvoljiva i razočaravajuća i da je izneverila suštinu, bit rustva. Razgovarali smo o tome ovde kod vas pre nekoliko meseci na tu temu, pa da ne ponavljam. Da je to nastavak politike Sovjetskog saveza. Oni koji tako misle, kao što ja mislim, oni će smatrati da Srbija treba da se pridruži onima koji su Rusiji uveli sankcije, ma kakvi ti bili. A ni o njima ne mislim ništa pozitivno, preterano. Oni koji misle da je ta akcija opravdana, oni će biti protiv. Dobro, ja sam to htjela da stavim u kontekstu koji se stavlja proteklih mjeseci, a govori se da smo uveli sankcije Rusije ne bi došlo do ovako rigidnog predloga i da je on na neki način osveta za to što nismo uveli sankcije. I sa druge strane, ovaj deo koji se zalaže za to da se nikako ne uvode sankcije Rusiji, kao jedan od glavnih argumenta kaže da je Rusija naš najveći garant očuvanja Kosova u sastavu Srbije. I sad, da li vi imate taj utisak da je Rusija ta koja vas štiti? Ja lično nemam, ali to ne znači da sam u pravu zato što se ne bavim tim nekim višim političkim kontekstom sa terena. Ja se ovih 24 godine u nekim prvim kontaktima sa međunarodnim novinarima, neko od prvih pitanja koje dobijem jeste o malignom uticaju Rusije i koliko ja vidim Rusiju na terenu. I ja sam godinama govorila sve do rata u Ukrajini, pa ja bih volila da mi pokažete gde je ta Rusija ovde na severu. Naravno da je bilo i zastava i te jeftine ikonografije Putinovih slika i tako dalje. Govorim sve o vremenu pre rata u Ukrajini i naravno odjednom se sva ta ikonografija sklanja, ali isto tako primećujem i neke nove trenutke za koje sam sigurna da ne dolaze autentično sa samog terena. Sada da ne oduzimam mnogo vremena, ali da recimo bude proslava neke izborne pobjede SNS-a, pa da se pored zastave SNS-a dok se puca iz kalašnjikova nađe i slika zastava Rusije, pardon, u jeku, dakle, kada se već zahuktao rat u Ukrajini. Dakle, to su neki novi momenti koje primećuje. Ja nemam, kao što ne vidim, rekla bih, dobre namere kao Srpkinja sa Kosova, te prozapadne politike od 1999. u smislu podržavanja nezavisnosti Kosova. Također nisam videla ni pristupačnost te visoke ruske politike prema kosovskom pitanju. Ja sam sigurna da postoji, kao što je jednom Rusija i upotrebila veto, ako se sećate, ali isto tako nemam nikakvu iluziju da Rusija ima svoje strateške ciljeve i jako me plaši. Ako već sada pričamo o onome što bi Rusija mogla da uradi, jako me plaši trenutak kada bude došlo do međunarodne arene i pregovaranja i kada možda Rusija bude probala da validira priču oko Krima i verovatno ovaj istočni deo oko Donbasa sutradan. Ne znam koliko bi im odmoglo ukoliko bi na neki način Srbija priznala nezavisnost Kosova, šta više. Ne bih bila iznenađena da takva situacija može da im odgovara. Je li ima razlog za ovu vrstu bojazni? Pa tu ima sad više stvari. Prvo, izjava ruskog ambasadora dolazi posle čitavog niza prilično agresivnih, a ponekad i gotovo kolonizatorskih izjava američkog ambasadora. Jednostavno, Christopher Hill se ponekad ovde ponaša kao kolonijalni upravnik. Ova izjava ruskog ambasadora može da se tumači različito i svakako predstavlja jednu vrstu upozorenja srpskoj vlasti, a posredno svakako i građanima Srbije. Zašto je ona data, ostaje da se spekuliše. Rusija je veoma snažno podržavala u pojedinim delovima vlast aktuelnog predsjednika Srbije. On je, osim toga, nosilac ordena Aleksandra Nevskog. Dakle, to nisu beznačajne stvari u njenom ulaganju, da kažem, simboličkom u njegovu vlast. Tako da bi ovaj korak da on neki način uvede sankcije mogao biti nešto što bi značilo da je politika Kremlja bila pogrešna. A to već velike sile ne vole da čuju kao mogućnost, a kamoli da je na neki način priznaju. To znači da je politika aktuelnog predsjednika bila takva da, kao što sam davno rekao, pre sigurno godinu i više dana, za Srbiju gotovo nije ostavila ni jednu dobru kapiju. Jednostavno rečeno, meni se čini da je to njegovo igranje na obe strane ili, po mom mišljenju, simbolički ili tako koreografski poigravanje određenom nacionalnom politikom, a u istovremeno vrlo pažljivo slušanje i ekonomsko vezivanje za zapadne političke činioce, došlo u poziciju da se može desiti da nema dobrih rješenja uopšte. Dakle, uradite jedno ili drugo, zamerit ćete se na obe strane. E sad, ovo što smo čuli i što je također ima svoju težinu, kako ćemo proceniti ponašanje Rusije u Ukrajini, to je nešto što svakako zaslužuje razmišljanje. Moje razmišljanje ide u pravcu da je Rusija, pošto je poražena u hladnom ratu, se povukla jako mnogo, sa preko 1000 kilometara sa granice koju je ona imala u dominaciji Berlinom i Pragom, i da to svakako nije bio neki agresivni stav. Politika Zapada je bila radikalno agresivna i ja smatram Zapad prevashodno odgovornim za krizu u Ukrajini. Dakle, jednostavno rečeno, krizu u Ukrajini je Zapad na neki način nametnuo zato što je njegova težnja za dominacijom, koja se išla preko zemalja Varšavskog ugovora, išla sad na teritoriju država Sovjetskog saveza. To su sada realni odnosi sila u kojima pitanje pravednosti iščezava zato što u jednom trenutku više pravednost ili moralnost ne igra ulogu. Ja ne kažem da je to dobro, ne kažem da to odobravam, ali jednostavno rečeno smatram da je to tako. I samo da kažem, da ne ostanem nedorečen, ja sam protiv uvođenja sankcija Rusiji, jer ja smatram da je Rusija jedini međunarodni oslonac srpske države. Koliki i kakav, to zavisi od njene snage, to zavisi od opštih okolnosti, ali zavisi i od našeg ponašanja. I ovde pravimo pauzu. I da vidimo kako su izgledale predstave koje su nam priređene prošle nedelje. Hajmo da vidimo šta se smatra i pristojnim i normalnim i šta smo mi zasluženi Predlog broj 1. Predsjednik je u četvrtak otišao u Merdare, tamo je razgovarao sa meštanima o njihovim problemima sa rasvetom i sa javnim prevozom i smatrao je da je najnormalnije da se to prenosi uživo. Šta smo sve to morali da vidimo i šta je smisao ovoga, to niko neće pogoditi narednih 100 godina. Predlog broj 1. Koliki su troškovi to na dnevnom nivou? Koliko je trošak jedne linije da subvencionišete gorivo i platu vozačima? Mi smo krenuli i izradili smo neki koncesioni akt za raspisivanje, pošto su ranije bile na Međugradskoj, kao Međugradsko je radilo, Međugradski prevoz je radio Niša Ekspres, kasnije su ukinuli. Radili smo koncesioni akt, međutim, sada su pokrenuti... Reci mi bre koliko košta bre to, pusti me bre tih akata i birokratije, niti te ovi ljudi razumiju, niti ja razumem. Koliko bre košta jedna linija sa jedan put tamo, jedan put nazad? Kuršumlija, Merdare i Merdare Kuršumlija. Koliko košta to? Ne mogu precizno da kažem. Koliko je kilometara? 30 kilometara? 30 kilometara puta 2 je 60 kilometara. To ako bi išlo još 2 puta dnevno, sem ovo jednom dnevno što ide... To ne može da nas ispadne manje od 30-35.000 evra godišnje, ali tako vice. To je to otprilike, okvir. Šta da radimo, Kojiću? Napiši ako znaš, pa mi dostavi da vidim. Za rasvetu šta možete da uložite? 12 km od fabrike do Merdara. Možemo da podelimo samo u 2 godine, ne možemo u 3 vice. Dobro. Ljudi, nešto drugo da me pitate, samo bih pocrvenao, skočio bi mi pritisak. Odmah bi rekli da sam pijan, drogiran i ne znam šta, tako da bolje da mi ništa više ne govorite. I da vidimo otkud predsjedniku ideja da bi neko mogao pomisliti da je on pijan. Zašto je to rekao, kakve to ima traume i šta se prethodno desilo. Idemo na ponedeljak, predlog broj 2. Narode srpski, građani Srbije. Zapadni agent Rada Trajković kaže da tražimo aboliciju za svoju porodicu, a ne spas za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Laže. Laže, kao i svi one u Skupštini koji su govorili sve one besmislice. Brani me taman kao i moji koalicijni partneri. Zato, narode, samo da imate u vidu, moja porodica je ovde. Ostaće u Srbiji, kao i ja. Nikoga se ne plašimo jer ništa ukrali nismo. Krivi smo jer branili smo Srbiju i branimo Srbiju. Branit ćemo Srbiju. Međusobno priznanje. Sanjajte. Živela Srbija. Govorimo o videosimku, da, ispad, da, u očito stanju umanjene uračunljivosti. Ja ne znam kako je doveo sebe u to stanje, ali imate taj institut akciones libera in causa u pravu. Ako neko sebe upotrebom opojnih sredstava dovede u situaciju da je neuračunljiv, dakle, to mu se ne uvažava kao olakšavajuća okolnost, jer je sam sebi to učinio. Dakle, juče smo videli predsjednika u krajnje neprimerenom izdanju. Kažu da, evo, i Bojan Pajtić kaže da ste bili pod dejstvom opojnih supstanci. Samo nešto ljudima da kažem. Nikada u životu, verovatno svaki put kada zaštitite svoju zemlju I kada kažete da neko može nešto da sanja i kada kažete stranim agentima, poput onih kojima sam se obratio u tom trenutku, da lažu, da govore neistine, uvek će vam reći da ste pod dejstvom, da ste pijani, da ste pod dejstvom opojnih supstanci. Samo želim zarad javnosti da ljudi znaju. Znam da vi znate, znam da zna vaš vlasnik i urednik. Nikada u svom životu nisam popio šolju kafe. Nikada u svom životu nisam zapalio cigaretu. Nikada u svom životu nisam zapalio cigaru. Nikada u svom životu nisam video nikakvu drogu. Kada sam imao 17 godina, igrala se utakmica Željezničar Crvena zvezda, kup je bila neka utakmica, u sredu smo išli, malo nas je išlo iz Beograda. Tada sam prvi i posljednji put video kako neki momci duvaju lepak. I sa njima se posvađao, da ne objašnjam šta je dalje bilo, i to je bilo negde između Adaševaca i Vinkovaca. Evo, ja znam predsjednika Vučića 30 godina, mnogo puta, dosta puta smo bili i bio sam, kako da kažem, video sam mnogo čoveka, mnogo puta u mnogim situacijama, nikad ga u životu nisam video pijanog, nisam ga video ni pripitog. A da ne pričam o tome, o tim drogama. Ja mislim da pričao on u ostalom juče o tome. Ja mislim kad bi on nekog video da se drogira ili da kad bi video da neko nekom nudi drogu, da bi reagovao, da tom nekom ne bi bilo uopšte dobro. Hvala vam što ste govorili za Nacionalni dnevnik. A mi se vraćamo u Smart Studio. Možda neko ne zna šta je tas. To je od žene otac. Da, kako je došlo do ovoga i šta je to predsjednika potreslo? Nešto je izgleda Ivica Dačić zabrljao. Mi smo videli u petak uveče, predsjednik je crtao neke procente šta je u stvari suština spora sa SPS-om i šta su stranci namerili koliko ko da ima procenata. To je krivo od nas prethodnih dana. Tek i u petak pala ta ekskluziva, a hajmo da vidimo kako je izgledala ova predstava. Biće izbora, sami smo zbogom SPS-u. Kratko je trajalo, predlog broj 3. Predsjednik Vučić na sednici vrha SNS-a. Ostali smo sami, spreman sam da idemo na izbore. Bolje je da odemo u opoziciju nego da nam partijski i privatni interesi vode državu. Spreman sam da idem na izbore kao kandidat za premijera, ali neću popustiti pod ucenama. Ni Zapada, ni SPS-a, ni lažnih desničara. Ovo je na današnjem sastanku vrha SNS-a poručio lider stranke i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Pošto Socijalistička partija Srbije nastavlja svoju praksu svakodnevnog flertovanja i udvaranja ološu iz opozicije, obaveštavam ih da je Srpska napredna stranka spremna danas da ide u opoziciju, ali da bude deo političkog mešetarenja neće nikada. Ja sad mogu da im kažem ovako vrlo ekskluzivno da što se tiče našeg partnerstva, šta je bilo, bilo je. Sad će neko drugi da vodi ta javna preduzeća, sad će neko drugi da vodi sisteme koji su bili njima povereni. M su ih loše vodili, M nije niti moralno, niti principijalno da neko ko hoće predsjednika naše stranke, ispod čijeg imena smo svi mi osvojili i mandat u mesnoj zajednici, i mandat u opštinskoj upravi, i mandat u gradskoj upravi, i mandat u Narodnoj skupštini, i poslaničku fotelju Vladi Republike Srbije, da vi, dakle, na njega jurišate, a sa nama da sedite jedni pored drugih, neće da može. Da li imam puno poverenje, oni očigledno je u nas nisu imali, lično ga nemam, ali ne bih zasnivao to na ličnim odnosima. Država je mnogo iznad ličnih odnosa koji neće biti nekorektni. Mi poštujemo tu političku partiju, nemamo nikakav problem sa tim, ali sada znamo da u teškim vremenima možemo da se oslonimo samo na sebe i nema tu velike filozofije. Ja sam to, kako da kažem, glupo mi sada pričam o sebi, ali stvarno sam i nikad nisam imao do kraja poverenja u taj SPS. Mislim da je potrebno da patriotske snage zajedno izlaze na sve izbore koji su pred nama. Prema tome, oni koji računaju na nas treba da shvate da mi upravo računamo samo na one snage koje se zalažu za interese Srbije. A to znači da je naša koalicija Srpskom naprednom strankom neraskidiva i da mi nastavljamo dalje našu saradnju. I prošle nedelje smo također prisustvovali predstavama koje imaju radni naslov Parlament Srbije i zasedanje Skupštine Srbije. U sistemu glume Stanislavskog postoji jedna lepa stvar koja se zove moment prevarenog očekivanja. I hajmo da vidimo kako izgleda moment prevarenog očekivanja, mjesto broj 4. Ne vidim po kom osnovu. Milivojević? E, tako sam vas čekao. To sam vas čekao. Da moram da se sakrijem ispod klupe, pa da mislite da nisam u sali, pa da onda date reč. Pa go sam Simo što pravite cirkus od Skupštine. Pa tu sam vas čekao, Simo Gluvaču. Pa sram vas bilo. Pa to ste malo pre Bori uradili. Bora se javi za reč, izađi iz sale, traži repliku, vi vidite da nije u sali i onda mu date. Samo mi kažete po kom osnovu. Ja čuslim ispod klupe, sakrijem se, moramo građani Srbije da se krijemo po sali od ovog čoveka da bi dobili reč. Pa on nigde na svetu nema. Pa vidite šta rade opoziciji. I kažu vi imate sva prava. Sva prava imamo kad igramo žmurke sa njim. Milivojević, kažite mi po kom osnovu. Po osnovu replike sam hteo da se javim. Po kakvom osnovu replike? I hvala vam što ste mi dali reč za repliku. Ko je vas pomenuo? Gospodin Isičević direktno me pozvao. Ja sam se prepoznao. Ovo vam je onda bilo vreme poslaničke grupe i upravo isteklo. Hvala vam. I idemo na posljednji predlog za ovu nedelju. Sad, hajmo da vidimo da ste kojim slučajem ministar ili ministarka zdravlja. Na kom mestu bi se među vašim prioritetima šta je najveći problem ovog društva našla zabrana pušenja? Predlog broj 5. Da se definitivno jednom za sva vremena zabrani pušenje u unutrašnjim prostorijama, u zatvorenim prostorijama. Ko želi da puši? Hladno je, ko će sedi u kafiću, neka dobije ćebe, neka dobije grejalicu, ali neka sedi napolju, ko neka puši. Molim vas da u tome podržite Ministarstvo zdravlja, koje će pokušati sada da izda novi zakon vezano za to, da pritisnete Ministarstvo financija, koje se stalno vadi na to da od tih cigareta zarađujemo svakakav dinar. Znači, molim vas, zdravlje naših ljudi mora nam biti apsolutno prioritet. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Ja sam uključen. Vi ste uključeni, izvolite. Da. Vi ste uključeni, izvolite. Ja zovem iz Kruševca. Dobro. Da. Zovem iz Kruševca. Dobro. Da, okej. Ja sam inače iz okoline Prizrena, to je jedno selo na Šar planini, pa sam samo hteo nešto da kažem gospodinu Protiću. 89. godine, da. Dajte, molim vas, utišajte taj televizor. Evo, 89. godine bio sam ja u mom selu, ovako, ja sam voleo da idem septembra, oktobra meseca, pao je Berlinski zid. Halo? Slušamo vas. I onda slušam radio, a kod mog oca i majke došli su komšije, koji su vršnjaci bili, tu piju kafu i onda euforija u Beogradu, pada Berlinski zid, radost, nema hladnog rata i sve. A moja komšika, koja nema ni 3 razreda osnovne škole, obratila se mom ocu sa pitanjem ovako, ona kaže, kuku nama Veljo, gotovi smo. I mi smo stvarno bili gotovi. To je broj 1. Broj 2, oko toga, stalno se pitanje da Srbi su u manjini, da su toliko malte ne zanemarljivi faktor. Recimo, niko, zašto se nije pregovaralo odmah o povratku iseljenih Srba na Kosovo? kao što mogle Albanci da se vrate, možda je tu trebalo prvo da se u pregovorima ispostavi da se svi Srbi vrate na Kosovo, pa da onda mi razgovaramo o tome. Drugo, imanja na Kosovu još uvek u privatnoj svojini su Srba u većinu, iako se dosta prodaje, još uvek 60-70% privatne svojine je srpska dole na Kosovo i Metohiji. Dalje, Albanci su znali i pametni ljudi. Molim? Šta je najveći utisak? Najveći utisak je broj 4. Dobro. To sad vi po Kruševačkoj liniji? Da, po Kruševačkoj liniji. Da, nesmešan je utisak. Dalje, hoću da kažem nešto. Oni su znali još 70. godina, pametni Srbi, oni su znali da Zapad je odlučio da razbije Jugoslaviju i da Kosovo ostavi na kraju, da bude nezavisno. Tako da gospodin Protić, to što otprilike predicira i tako dalje, ja sam na strani profesora Lompara, da ničija nije gorela do kraja, tako da ne smemo dati ovo čedo od zemlje Kosovo i Metohiju. I toliko sam htio samo da završim. A šta bi bio vaš uslov da se vratite u Prizren? Moj uslov da se vratim je sloboda. A sad mi nismo slobodni, a ničija nije gorela do kraja, pa neće ni ova, tako da će sloboda doći. Dobro, hvala vam, laku noć. Izvolite. Deja na telefonu. Treba bi da glasa za predlog broj 2. Dobro. Znači, klokotrizam ne Adama Puslovića, naravno, nego ovaj naš politički koji nas je doveo do ovde, dok nas je doveo. Između ostalog da smo, po mom mišljenju, to Kosovo izgubili već 99. zahvaljujući nakaznoj politici Slobodana Miloševića i njegove supruge. A sad ćemo sada moći da uradimo, to je sad već drugo pitanje, sve radimo naopako. Zahvaljujem gospodinu Protiću i pozdravljam i njega i gospođu Lazarević, koji su vrlo pametne stvari rekli. Gospodin Protić nam se nauči šta su zli dusi ruskog naroda, za koje smo se mi tako bez ikakvog osnova vezali. A sve ove nazovi kvazi patriote, koje se kao bore za Kosovo, u stvari se bore za Rusiju. Tu je, nažalost, i gospodin Lompar, pametan, obrazovan čovjek. Moram da prozovem, mislim da njihov patriotizam je iskren. To je jedna neutemeljena rusofilija prema sovjetskim KGB agentima i uporno gube iz vida da ista ta Rusija napala jednu pravoslavnu većinski državu, Armeniju, drugu Ukrajinu, ne priznaje Vaseljenskog patrijarha i pravi velike probleme sa Grčkom. Dosta remeti pravoslavni svet. Toliko od mene, hvala. Dobroveče. Dobroveče, Saša Todorović, Kruševac. Izvalite. Glasao bih za ovaj predlog, ovo izduvavanje, ovaj broj 1. Naravno, u kontekstu razumete. A pozdravio bih gospodina profesora Lompara i evo možemo vidjeti na primjeru, s obzirom da on ima jednu svoju knjigu biografije jednog osjećanja, evo ja bih istakao da bi mogla da se napiše jedna nova knjiga o njemu i da bude, recimo, biografija jednog vaspitanja. Eto to. jasno za predlog broj 2. Naime, i laiku je jasno da je predsjednik pijan. I jadna zemlja sa takvim predsjednikom. Brani ga ovaj Vučićević, je razumljivo zašto, kao i Jana i njen brat, Vulin i njegova tetka, Mitrović, ostala bratija, rodbina, ali opet džabe stvar je jasna, predsjednik pijan. Pre nekoliko dana, mislim, baš na vašoj televiziji, odnosno na televiziji N1 je Zdravko Ponoš, između ostalog, se dotakao i ovoga i predlažem da poslušaju ko nije na YouTube-u, vrlo lepo to objasnio. Inače, srdečan polja Olja za vas, pozdrav i vašoj televiziji. Hvala vam, zakon. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Glasim za utisak broj 5. Klasično bacanje pra. Šta ste rekli, oprostite? Klasično bacanje prašine u oči, tipičan primer ponašanja aktualne vlasti, a gospođa je najbolji primer toga, primer kako se ponašaju i kako rade svoj posao, nego niko se, znate šta me čudi, što se vrlo malo novinari njom bave, generalno, ona je izgradila jedan politički marketing, svoj lični. Šta bi? Jeste tu? E pa da, dobro. Ok. Kad uđem u Evropsku uniju možda prorade telefoni. Vidjet ćemo. Hajmo sad da vidimo. Ovo je bilo toliko od gledalaca. Evo, profesor Lompar, dakle, čuli smo jedno lepo sročeno pitanje, jer vas nije blam. Dakle, rekli ste pre godinu dana da će predsjednik uvesti sankcije Rusiji i da će priznati nezavisno Kosovo, a evo ništa od toga nije tačno. Pa nema razloga da me bude blam, barem za sada, jer on je još uvijek predsjednik. Prema tome, ja nisam rekao da će on uvesti sutra, nego da sve korake koje vodi idu u tom pravcu i ostajem kod te procene. Međutim, pitanje brka dva nivoa. Jedan nivo je, dakle, neka vrsta pogrešne procene. Moguće je da ja dam pogrešnu procenu, ali da bi mi bio blam ili sramota ili da bi učinio moralni prekršaj, ja bi morao tu pogrešnu procenu da dam iz nekog interesa. Pošto ja nemam nikakav interes da u toj proceni, nego ona dolazi kao neka vrsta mog shvatanja stvari i pošto ja nisam neko ko ima bilo kakvu ambiciju u smislu javnog interesa, nema čega da me bude sramota. Ljudi prave pogrešne procene i one same po sebi nisu razlog ni za kakvo posebno sramoćenje. I to je dokaz kako su kod nas ciljano pomereni kriterijumi. Tamo gde saznanje može da bude problematično, ubacuje se moral, a tamo gde se moral pojavljuje kao problematičan, govori se o nečem trećem, što smo i vidjeli ovim prilozima. Tako da nema razloga da mi bude sramota, a ostajem pri toj proceni. Ali negde ste rekli skoro da imate takvu vrstu osjećanja da nismo nikad bili na nižim granama. To je tačno. To pokazuju ovi prilozi. Ima Ivo Andrić u znakovima pored puta jednu rečenicu da su sve vlasti, to sad je taj klasični Andrićev miran ton, sve vlasti više ili manje iste. Ali, i sad dolazi ključna poenta, one se razlikuju po tome što jedne bude u ljudima njihove najgore instikte, a druge bude one bolje. Ova klasična misao Andrićeva jako je primenjiva na ovo gde i kako mi živimo. Mislim da aktuelna vlast i predsjednik Republike bude u ljudima gore sadržaja. Svaki čovjek je sastavljen iz nekih boljih i lošijih osobina, a ovdje se radi o tome da se spuste standardi javnog govora. Dakle, da vi unesete u javni govor toliko toga što će učiniti besmislenom svaku vrstu rasprave. Kad se to ukine, iza toga slijedi obezvređivanje demokratije. Kakvo društvo onda nastaje? Imate osiromašeni narod, imate tri oligarhije, finansijsku, medijsku, policijsko-bezbedonosnu i imate autoritarnog vladara na čelu. Taj autoritarni vladar traje neko vreme. Kada on postane problematičan za spoljne činioce, on se zameni, ali ova struktura društva ostaje ista novim vladarem. To je latinoamerički model. Tako da ja mislim da ova politika nas vodi ka jednom tipu autoritarne vladavine karakterističnom za neke periode života u Latinskoj Americi, a ne u Evropskoj uniji. Nama je, po mom mišljenju, neophodno zadovoljavanje dva načela. S jedne strane, načela nacionalne odgovornosti, a s druge strane, načela individualne slobode. Dakle, mi moramo da nađemo neki odnos između ta dva načela. Evo, ja ću to slikovito, skraćeno pokušati da ilustrujem. U periodu 90-ih godina, kogod se protivio vlastima na ovaj ili onaj način, a uvek vlasti vrše poistovećivanje vlasti i naroda, vlasti i države. To nije isto. Vlast je jedno, država je drugo, narod je treće. Dakle, kogod se protivio toj vlasti, obično je bio ocenjivan kao neprijatelj naroda. Dakle, u nekom smislu nacionalno neodgovoran i tako dalje i tako dalje. A ne kažem, bilo je i sadržaja gde su mnogi, uključujući i mene, grešili, ali me nije, dakle, sramota. Zašto da ne kažem da sam grešio? Od perioda 2000-2012 niste, većinom je težište bilo na drugoj strani. Kad biste se protivili različitim vlastima, dobijali biste etiketu da ste neprijatelj demokratije. Dakle, vi niste neko ko je za demokratiju, za progres, za ravnopravnost, nego ste konzervativni, zaostali, zatucani i tako dalje. Od 2012. do sad mi se čini da mi živimo jedan period gdje se smenjujemo svakog dana. Jedan dan ste neprijatelj demokratije, drugi dan ste neprijatelj nacije. Pa sad to zavisi od trenutka, od toga šta će se dogoditi na samoj javnoj sceni. Meni se čini da je ravnoteža toga u tome da bi trebalo da nekako budemo i prijatelji nacije i prijatelji demokratije. Dakle, i prijatelji individualne slobode i prijatelji neke nacionalne odgovornosti prema onome što je prošlo u životu našeg naroda, prema onome što je sada i da ne uzimamo izbor nacionalne odgovornosti onima koji dolaze. Dakle, ja mislim da je to neka mera stvari i da je to nešto što bi bio povoljan, postepeni izlaz iz ove vrste apsolutno spuštenih standarda javnog govora gdje vi možete svakome sve reći, a to znači da reč nema nikakvu težinu. A kako smo se... Dobro, to ću posle da vas pitam, a sad da vas pitam šta je najjači utisak od ovoga što ste vidjeli? Pa, znate, ovaj utisak broj 4 koji pokazuje to izigravanje Skupštine. Ja moram da kažem da sam u ovoj diskusiji o Kosovu i Metohiji bio zapanjen činjenicom da poslanici diskutuju o nečemu što ne postoji. Nije predočen plan. Sad vi u Skupštini, najvećem zakonodavnom telu, raspravljate o nečemu što ne znate šta piše. Pa ste oni raspravljaju. Koleginica se osjetila nelagodno što mi ovdje raspravljamo, a mi ipak ne odlučujemo. Ali ljudi koji su nosioci narodnog suvereniteta raspravljaju o nečemu što ne znaju šta piše, jednostavno rečeno. I tu mi se činio najbolji gest Narodne stranke. Poslanik njen, Aleksić, je odrešito rekao šta je imao da kaže i oni su se izuzeli iz tog opšteg zamešateljstva koje je bilo onog prvog dana, koje kompromituje ideju demokratije. Šalje se poruka, ovde ne je potrebna nikakva demokratija, ovde ne je potrebno ništa, jer vidiš na šta to liči. Pa naravno da na to liči kad se organizuje da tako liči. Znači, to je po meni suština, a glasam za ovaj predlog broj 4, jer on ilustruje jedan od tih oblika izigravanja jednog demokratskog principa. Dobro. Tanja, šta je najjači utisak? Ja sam isto htjela da dam glas ovoj sednici u parlamentu, ali ipak uzet ću onaj pokušaj balkanskog špijuna, s tim što ću mnogo radije gledati Batu Stojkovića nego to mnogo talentovanije i neuporedivo kvalitetnije radi od predsjednika. Na koji mislite? Mislim na priču o zapadnoj agenturi za onim belim stolom. Ta izjava je problematična sa više aspekta. Pod broj 1, kada spominje Radu Trajković kao zapadnog agenta, on to iskazuje kao činjenicu. Dakle, bez sudskog procesa, bez svega onoga što podrazumeva sudski proces, da li je ona prekršila Ustav, da li ona radi kao građanka Srbije, da li ona radi na uštrb Srbije. Dakle, ceo taj sled koraka je predočen i to kaže čovek sa najviše instance, predsjednik Republike, odnosno predsjednik svih građana Republike Srbije. Također, pitanje je i ako je zapadni agent, da li je to legalno, ilegalno. Dakle, ceo taj jedan sudski epilog nedostaje i još čujemo presudu od strane, ponavljam, nekog koji je predsjednik Republike svim građanima i građankama. Drugi problematični ton jeste stil, način na koji se to kaže i kako se teške reči biraju, reči sa kojima se skida glava praktično. Setite se, dakle, imamo nedavnu istoriju. Vrlo često se spominju u tom kontekstu i ono što je doživeo Oliver Ivanović. I naravno, ne ulazeći u to da li se ja slažem, ne slažem, šta ja lično mislim o radu Rade Trajković, dakle, taman posla. Dakle, meni je jako opasno, vrlo nepristojno i nenormalno, opet ću da upotrebim tu reč, da predsjednik Republike na onakav način žigoše ljude, ako ništa drugo, ako ništa nije naučio, a ono zbog onoga što je nominalno sam priznao da se desilo Oliveru Ivanoviću i spot koji je kružio i sva ona demonizacija kroz koju je prošao. Eto, to neka bude moj utisak. Nema potrebe da spominjem da se i o jednoj ženi tako izražava, to je potpuno irelevantno u ovom slučaju. A ako mogu samo da dodam oko skupštine, sednica, sa čim se slažem, ali se isto tako zaboravlja jedan vrlo važan detalj, da je sednica Skupštine zakazana radi rasprave o šestomesečnom izveštaju Kancelarije za Kosovo i Metohiju i veoma mi je žao što se malo diskutovalo o tome i pitanje evo za sve ko je pročitao taj izveštaj i šta misli o načinu na koji je taj izveštaj napisan. Ja sam čula od nekih poslanika koji se manje više slažu sa tim, ali evo ja pozivam javnost da pročitaju prve stranice, uvodni deo izveštaja. Smatram da način na koji je napisan u tehničkom smislu i u poruci koji nosi vrlo problematičan, jer se radi o Kancelariji Vlade Srbije koja treba da svoj izveštaj bazira na ekspertskim saznanjima. Ja ne kažem da u ostatku stranica nema prijemčivijeg sadržaja za javnost, ali početak je apsolutno jedna propagandistička matrica, pa sve i da je ono tačno, način na koji je napisan nedopustiv je. Toliko mnogo godina nakon neke 48. 49. 50. da ne idem dalje. Htela sam da vas pitam ovo što sam ja svesno preskočila u ovom izboru predloga, a to je cela ona predstava zvana poslanik SPS-a iz Gračanice gleda porno film na sednici posvećenoj Kosovu. Dakle, kako ste vi razumeli? Da ste vi to razumeli kao jednu perfidnu, odvratnu nameštaljku ili nekako drugačije? Apsolutno na takav način, jer je sa tim ciljem i objavljena vest. Ono što je još tragičnije je sledeće. Zato što u tim naslovima nije bilo da osoba koja živi na Kosovu i rekla bih živi od Kosova decenijama, na nekoj sednici na kojoj se sudbonosno raspravlja o njegovom domu, može da gleda nešto drugo, a da pomno ne sluša ono što se za tom govornicom izgovara, pa makar to bile i nepristojnosti. A kamoli da čita ili gleda nešto poput toga. I još važnije, kako je moguće da se ni u jednom od takvih naslova nije našao baš takav sadržaj? Kako može jedan čovek koji živi godinama na Kosovu i koji od kasnih 80-ih, pazite, Zvonimir Stević je osoba koja je bila, da kažem, ključna osoba poverenja Miloševića, Slobodana Miloševića, još i sa 80-ih. Svu svoju karijeru čovek je proveo formalno braneći interese Kosova. Dolazi iz srca Kosova, dakle sa centralnog Kosova, sve u malom prstu ima, dakle o tom Kosovu sve zna i smatrao je da nije potrebno da sluša šta se izgovara za jednom govornicom, nego da gleda porno sadržaj. Za mene je to vrhunac, neću da koristim reči beščašća, već tragedije u kojoj smo se našli i naročito šta su propagandna glasila i izabrala da stave u naslov. A to je da je to poslanik SPS-a, a ne da je to Srbin sa Kosova koji na sednici o Kosovu gleda porno sadržaj. Ali da, recimo, zamislimo ovaj scenario. Neko je zamislio da treba da napadnemo SPS, veoma ljut zašto SPS nije skočio da brani predsjednika Nikolića. Apsolutno se slažem sa vama. Neko je seo na balkon. Taj isti sa balkona je prvo postao link poslaniku, a potom ga taj isti islikao kako otvara taj link. I da u toj bolesnoj ideji, znači nije bilo dovoljno da uhvatimo nekog poslanika SPS-a pa njemu da pošaljemo link i da ga slikamo kako će da otvori, nego smo još izabrani da bude i iz Gračanice. Je možete da zamislite u okviru ovoga što je pričao profesor Lompar u jednom totalnom snižavanju svakog nivoa da smo stigli u tom prostakluku i najgorim ljudskim osobinama i do takvih ideja? Kud ćete veći prostakluk, ako moram da gradiram prostakluk na lestvici, kud ćete veći prostakluk? Od toga da Srbin sa Kosova, poslanik koji je preko 30 godina gradio svoju karijeru, boreći se formalno za Kosovo, na sednici o Kosovu, gleda porno sadržaj. Sve ostalo može da bude manje u toj gradaciji. Kakav poslanik, takva i vlast. To je bi, ako me pitate lično, radilo se o jednoj maloj specijalnoj operaciji vlasti protiv svog koalicijenog partnera. Eto, tako sam je razumela. Ali mnogo mi je bitnije i dublje i zbog čega mislim da živimo tragediju i zbog čega sramim tuđi stid ili stidim tuđi sram je to što je Zvonimir Stević, koji je bio, kažem, perjanica Slobodana Miloševića, ostao perjanica, evo sada, posljednje vlasti SNS-a, dakle, ceo svoj život provodio u parlamentu. Sada smo konačno, posle toliko decenije, otkrili šta je to na što se poslanik Zvonimir Stević, oprostite, loži na sednicama o Kosovu. Okej. Šta je najjači utisak, Milane? Najjači utisak je ovaj broj 4, jer ja moram da glasam za Srđana, koga dugo znam i koga volim i koji je moj dugogodišnji istomišljenik i saborac i napravio je jednu toliko duhovitu scenu u kojom je dao na znanje kakva je atmosfera u parlamentu bolje nego da je govorio slično predsjedniku ove zemlje sljedećih 6 sati. Ali htio sam da kažem nešto što ne znam da li sam ikada rekao, a mislim da je bitno da se kaže u ovom trenutku i da ja to kažem, a to je da je 2001. godine postojala jedna mogućnost. Koliko realna, teško mi je da procenim i danas posle 22 godine, da se pitanje Kosova, a to je i odgovor jednom gledaocu iz Prizrena koji se preselio u Kruševac, da se sudbina Kosova stavi u ruke Srba sa Kosova. I pošto sam i sam u ostvarenje toga plana, pripremu i ostvarenje učestvovao i pisao o tome, ali nije sad moment da govorim o detaljima, ali je takva ideja postojala, takav plan je postojao i postala čak i mogućnost da velike sile jedan takav plan prihvate. On je ispunjavao sve najviše zahteve demokratske, a podrazumevao je da pravo glasa na prvim izborima na Kosovu, koji su održani u junu 2001. godine pod okriljem OEPS-a, budu registrovani i steknu pravo glasa svi oni koji su rođeni na Kosovu i njihovi direktni potomci. Što bi stavilo sudbinu Kosova u ruke Srba sa Kosova. Nažalost, taj plan nije ostvaren i evo stigli smo dokle smo stigli. Možda i delom, zahvaljujući tom lošem iskustvu s tim planom iz 2001. godine, sam ja postao pesimista više nego što bi to profesor Lompar u mom slučaju opravdao. Milane, sad kad ste to već pomenuli, još samo jednu stvar. A samo mi recite, ko su bili autori tog plana? To bolje da vam ne kažem. Nije ni bitno. Pa kako sada? Kad ste već izašli sa tim prvi put, biće nam važno da znamo ko su bili. Bilo bi suviše pretencijozno od mene da kažem ko su bili autori. Ali teo sam da kažem, na tragu ovoga što je rekao profesor Lompar o ravnoteži između individualne slobode i nacionalnog interesa, pa to je u stvari Francuska revolucija. To je sloboda, jednakost, bratstvo. To je liberté, égalité, fraternité. Je li tako? Sloboda, individualna sloboda, jednakost, jednakost svih ljudi pred zakonom i bratstvo, to je nacija. Dakle, tu smo na pravom tragu. Ovo kako se danas nacionalizam doživljava u Srbiji kao genom plus teritorija, to je u stvari nemačka nacionalna ideja krvi i tla. Samo u jednoj modernijoj i vulgarizovanijoj formi. Ali to je to. Ja sam mnogo skloni ovom kulturnom obrazcu u kom se doživljava nacionalna pripadnost i nacionalna svijest i koja proističe iz Francuske revolucije nego ovom nemačkom, kako bih rekao, nacionalnom maršu koji je Evropu u dva maha odveo na ivicu sunovrata. Dobro. I evo, samo za kraj, Tanja, sam htjela da vas pitam, ako hoćete da podelite svoj utisak o tome kako ste se osjećali večeras ovde, onako kako ste nam ga rekli u pauzi. Vrlo počastvovano, vrlo pažljivo slušam i nastupe profesora Lompara i gospodina Protića. Lično smatram da je vrlo banalizovano razumevanje da se oni nalaze na dva kraja ta dva pola srpskog mišljenja. Niti profesora Lompara doživljavam kao predstavnika takozvane desnice, niti zapravo gospodina Protića doživljavam kao predstavnika neoliberalne Srbije, oprostite na izrazu, koliko je on autošovinista, kako im se spočitava. I ja bih rekao, siguran sam i u ime profesora Lompara, da je nama bila posebna čast i posebno zadovoljstvo što je gospođa Lazarević večeras bila zajedno s nama u ovoj emisiji. Ja ću... Tako je, slažem. Slažem. Da, i meni se čini da je važno da još jednom pogledate celu emisiju i da pogledate i ovo o čemu nam je govorio profesor Lompar na kraju, pa da stvarno razmislimo da li smo baš toliko ponosni na sebe kad ne možemo da se setimo ničega drugog nego da tako izgovaramo neke najteže reči, blam, sram te bilo i tako dalje. Već mogu da zamislim Twitter na kome i pre nego što je počela emisija ste se odlučili ko je nacoš, a ko je drugosrbijanac, a ko je izdajnik i da probate malo da mislite pre nego što nešto napišete. Nije nezanimljivo iskustvo. I Milan St. Protić, da, kad smo već pomenuli Twitter, nema nalog na Twitteru. Hvala vam što ste bili večeras ovde. Nadam se da vam je prijelo, bar koliko je svima ovde u studiju bilo prijetno. Najjači utisak je predlog broj 4, Srđan Milivojević, moment preverenog očekivanja i tako je rekao i Twitter. Vidimo se za 7 dana. Sve najbolje. Ne vidim po kom osnovu. Milivojević? E, tako sam vas čekao. To sam vas čekao. Da moram da se sakrijem ispod klupe, pa da mislite da nisam u sali, pa da onda date reč. Pa go sam Simo što pravite cirkus od Skupštine. Pa tu sam vas čekao Simo gluvaču. Pa sram vas bilo. Pa to ste malo pre Bori uradili. Bora se javi za reč, izađi iz sale, traži repliku, vi vidite da nije u sali i onda mu date. Samo mi kažete po kom osnovu. Ja čučnem ispod klupe, sakrijem se, moramo građani Srbije da se krijemo po sali od ovog čoveka da bi dobili reč. Pa on nigde na svetu nema. Pa vidite šta rade opoziciji. I kažu vi imate sva prava. Sva prava imamo kad igramo žmurke sa njim. Milivojeviću, kažite mi po kom osnovu. Po osnovu replike sam hteo da se javim. Po kakvom osnovu replike? I hvala vam što ste mi dali reč za repliku. Ko je vas pomenuo? Gospodin Isičević direktno me pozvao. Ja sam se prepoznao. Ovo vam je onda bilo vreme poslaničke grupe i upravo isteklo. Hvala vam.